should have been one. This should have been. Саша четрнул. 11.5 да бъда. Пишеш. Се да радим. Боди крайница. Браво.
čuo sam tatiš. Thank you.
sam spriječan. Šta si pomijen? Opet gotov set. Ajde. Sve moram uvijek za gotovu set. Kako dobiti? Što bi ovako se mogu dobiti? Da, da, nisve. Thank you.
Ušta, ajde! Pa sam napravi taj korak nesretni. Ušta, ne sretni. Ajde. Imam finu seriju pogađanja, idem da odem nekako se stavim, daj. Yeah, I'm finished.
Thank you.
Apa. Thank you.
studiješ, odnosno radiš na ulici? Ja
Ali.
Ne, neće biti. Da, neće biti. Još sjećam, još sjećam samo seba. Neće biti. Još tu je seba bila. Ne. Thank you.
Yeah.